Poštovani gledatelji Kroativa, srdačan pozdrav. Iza nas je četvrta korizmena nedjelja. Slijedi nam peta korizmena nedjelja, cvjetnica i onda najradosniji kršćanski blagdan, najveći Uskrs, koga s radošću očekujemo usprkos ovomu dobu pandemije. Stoga razgovaramo s voditeljem Hrvatske katoličke misije, fra Josipom Korenom, koga pozdravljamo ovdje u našem studiju. Fra Josipe, bliži se vrijeme Uskrsa. U kontaktu ste sa mnogobrojnim vjernicima, Hrvatima ovdje u Beču. Kakvo je ozračje, da kako korona nas prati? Imali smo izravnu misu za Uskrs prošle godine. Nadamo se da neće biti potrebe ove godine. U kakvom su raspoloženju mnogobrojni vjernici ovdje u Beču? Poštovani gledatelji Kroativa, i ja vas lijepo pozdravljam. Zahvaljujem Isusu i Marija. Pa evo, moram reći da mi se čini da je bolje ozračje ove godine nego prošle. Samim time što ove godine imamo svete mise u crkvi, doduše u nešto smanjenom obliku, ali prošle godine u to vrijeme su crkve bile praktično zatvorene. Isto tako, kažem, krenut će ispovjedi, pripreme za veliki i najveći kršćanski blagdan. Dakako, nećete govoriti o ispovjednim tajnama, ali uvijek volim reći da nekako korona i svi govore o tjelesnom zdravlju, a ovo duševno, duhovno se jako počesto zanemaruje. Vi ste u izravnom kontaktu s ljudima. Kakvo je tu stanje? Dakle, tu je stanje svakako pomalo poremećeno. Ljudi su zabrinuti, ne zna se točno što, kada, kako. Svaki dan se može očekivati nešto novoga. Dakle, s jedne strane su zabrinuti, s druge strane su isto tako spremni, ako nešto novoga dođe, opet prihvatiti to stanje, samo da nekako to prođe pa da opet uđemo u neku normalu. Normala je uvijek neka novo, normalno, jel tako, kako se kaže. Međutim, katoličku misiju su zadesile i dvije, pa usuđujemo se kazati, tragedije, smrt fra Krunoslava i onda Daroslava. To je sasvim sigurno utjecalo i poremetilo planove, misije i sve ono što se kanili u ovo vrijeme činiti. Dakle, 10. veljače ove godine je u Zagrebu preminuo fra Krunoslav Kašnar, koji je bio 22 godine ovdje u Beču. Od toga je 13 godina vodio ovu misiju i bio je rektor crkve Am Hof. On je u 83. godini preminuo, što od posljedica korone, što od raznih drugih bolesti. Međutim, zadesila se jedna druga stvar, da smo manje više, jedan dio nas je obolio od korone, a između ostalih pater Daroslav ili fra Daroslav, koji je ovdje skoro 24 godine djelovao kao dušobrižnik. I on je, nažalost, preminuo 3. ožujka ove godine u bolnici Franz Josef Spital. I naravno da je to poremetilo. Prvo smo izgubili subrata u našoj Franjevačkoj zajednici, u našem samostanu. Izgubili smo onoga koji je puno čitavog sebe dao za ovu misiju, koji je bio vrlo poznat i propovjednik i kod mnogih ljudi obljubljen kao svećenik. I evo, nije nam zbog toga lako, a nismo dobili još neku zamjenu, recimo to tako, za njega. Očekujete, uskoro bi se mogla doći zamjena, jer posla je puno, a vas svećenika malo u misiji. Dakle, očekujemo zamjenu. Kada će to doći? To mora uprava provincije dolje u Zagrebu odlučiti, se za nekoga subrata, s njime razgovarati, možeš, hoćeš, nećeš. Onda to mora potvrditi biskupska konferencija Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Onda, ako to se prođe, mora potvrditi i biskupska konferencija, odnosno, bolje rečeno, nadbiskupija Bečka. Ali eto, vrijeme ide. Doista su to dva svećenika koje su obilježile jedno bogato, veliko razdoblje Hrvatske katoličke misije u Beču. Vi ste to lijepo obilježili, prisjetili se posebice fra Daroslava u posebnim, jel tako, misama i prisjećanjima. Dakle, imali smo
u nedjelju, kad je on je preminuo u srijedu, poslije toga u nedjelju smo imali na svim misama neku vrstu komemoracije, sjećanje na fra Daroslava, pa smo govorili o njemu na svim misama. A na sam dan kada je bio sahranjen, 11. ožujka, on je sahranjen u Zagrebu na Mirogoju, a ovdje je onda bila navečer isto tako sveta misa zadušnica gdje se lijepi broj ljudi okupio. Vrijeme ide dalje, pastoralni život misije je bogat. Ove godine u svibnju opet prva sveta pričest pa i sveta krizma. Recite nam nešto o tim događanjima koji slijede. Lijepo smo započeli sa vjeronaukom tamo kad se crkva otvorila početkom prosinca prošle godine. Imali nekoliko puta vjeronauk sa djecom, pogotovo pripremu za prvu priči za krizmu. Onda opet došao lockdown. I sada kada djeca idu u školu, kad su se crkve opet otvorile u veljači, mi smo mislili, očekivali kako se djeca testiraju u školama, da će onda moći dolaziti sa tim testovima i na vjeronauk. Međutim, još nismo dobili zeleno svjetlo. Tako da djeca i za krizmu i za prvu priče se pripremaju preko interneta, odnosno preko radnih listova koje dobe, u nadi da ćemo barem koji puta moći prije sami sakramenata biti zajedno. Prva priča bi trebala biti u subotu 8. svibnja. Vjerojatno ćemo dvije grupe podijeliti, ima negdje oko 100 kandidata za prvu pričest. A krizma bi trebala biti 29. svibnja u subotu. Isto tako ćemo podijeliti u dvije skupine. Za sada je biskup Krčki Petanjak potvrdio da će doći i krizmati naše kandidate. Ajmo još malo ovo što nas očekuje za tjedan, dva, pripreme za Uskrs. Tu su i ispovjedi na filijalama. Kako ste to sve uspjeli organizirati? Dakle, ispovjedi su uvijek, ono bi se reklo, najveći posao prije tako velike blagdana, prije Božića i Uskrsa. Mi smo već započeli sa ispovjedima, što na filijalama, što ovdje kod nas. Tako smo prošle subote imali u Švehatu ispovjed. Zatim sada u subotu, ovu koja dolazi, ćemo imati ispovjed vjeroučenika, odnosno školske djece. Na vjeronauk ne smiju doći, ali na ispovjed smiju doći, pa će onda u 13.30 pa do 15. otprilike sati ćemo ispovjedati kao svake godine školsku djecu. Poslije toga, isti dan u subotu, će biti ispovjed u Atzkesdorfu na filijali, ponedjelju u Mellersdorfu, onda kroz onaj tjedan poslije toga u ponedjeljak u Theresienfeldu, utorak u Stockerau, a biti će ovdje u crkvi Am Hof, takozvana velika ispovjed, sada 5. korizmene nedjelje, kao i na samu cvjetnicu. A isto ispovjed, naravno, pol sata prije svete mise večernje, kroz idući tjedan u crkvi Am Hof, a u onome velikome tjednu, sat vremena prije početaka obreda, uvijek sveta ispovjed. Tu su još i pobožnosti križnoga puta koje su također posjećene u crkvi Am Hof posebice. Naravno, to je čudo jedno ili zadivljujuće čudo koliko puno ljudi dolazi na pobožnost križnoga puta. Tako da smo uveli petkom ne jedan kao što je prije bilo, nego dva križna puta. Prvi je u 16.30 pa je poslije toga sveta misa, a drugi je u 18 sati pa poslije toga sveta misa. I nedjeljom je križni put u 17.30, pa onda nakon toga sveta misa. Ljudi se i na dakle, tih dana ispovijedaju, tako da nije samo ono kad je službena ispovijed nedjeljama, nego kad stignu i prije se ispovijedaju. Korizmu ste također započeli jednom prekrasnom, predivnom akcijom, a to je pomoć ugroženim obiteljima na području koje je zadesio potres Banovine. Vi imate ogromna iskustva u kumstvima, takozvanim, još iz vremena Domovinskog rata. Sada ste to svoje iskustvo, to svoje znanje evo, u suradnji evo, sa Hrvatskim domom Beč i evo, mi Kroati također lijepo želimo pratiti tu akciju kao pokrovitelji medijski. Recite nam, evo ovdje su, što bi se reklo, flajeri, listići koji se dijele u crkvi, koji pobliže pokazuju što želite ovom prekrasnom, predivnom, humanitarnom, ljudskom, vjerskom gesti pokazati.
kad je koncem prosinca taj veliki potres zadesio Banovinu, onda su crkve bile zatvorene, dakle nismo mogli imati svetih misa, tako da nismo mogli ni imati neku posebnu akciju u to vrijeme. Nego smo se nadali kad se crkve otvore, dakle kad prođe taj lockdown, da ćemo onda krenuti sa tom akcijom. I Bogu hvala, tako je i bilo. Početkom veljače, 7. veljače, smo imali prvu svetu misu, a nedjelju poslije toga smo te infolistiće stavili na izlasku iz crkve, to je na njemačkom i na hrvatskom jeziku. I tu je otprilike opisano o čemu se radi. A radi se o takozvanim obiteljskim kumstvima, gdje se ovdje u Austriji ili u nekoj drugoj državi, nema veze, traži neka obitelj ili više obitelji zajedno ili neki nogometni klub ili ne znam, neka udruga i tako dalje, koja je spremna 12 mjeseci ili godinu dana pomagati jednu obitelj dolje na Banovini koja je stradala u potresu sa po 100 eura mjesečno. To je dakle jedno kumstvo, traje godinu dana i kroz to treba skupiti 1200 eura. Dolje na Banovini imam nekoliko kolega, fra Dragan Grizelj koji je župnik u Petrinji na jednoj župi u Hrastovici, mi je poslao u prvom naletu 58 ugroženih obitelji, malo je opisao koliko članova ima, adrese mi je ostavio i broj telefona i broj žiro računa dolje. I ja sam se onda dao ovdje na taj posao da nađem tu kumove koji će pomagati te obitelji. I Bogu hvala, to se usprkos toga što nismo neku veliku reklamu radili, osim evo jedanput u crkvi, jedne nedjelje, do sad smo skupili već 35 kumstava pojedinačno, a u crkvi smo skupljali kad su ti križni putevi, sada u korizmi petcima. Isto tako prošla nedjelja je bila karitativna nedjelja, pa smo skupljali na kraju svete mise i ljudi su donosili novce ono kao pomoć za ugroženje od potresa i tu smo skupili 18 kumstava, dakle 35 i 18, do sada praktično 55 kumstava već imamo crno na bijelo, a još su se ljudi javili, pa dokle se javljaju dotle ćemo primati ta kumstva. Kako se to radi? Izgleda malo komplicirano, vrlo jednostavno. Ovdje na ovom listiću ili flyeru, a to se isto tako nalazi na našoj web stranici, piše između ostaloga moja e-mail adresa josip.koren.ofm@gmail.com. Tu na tu adresu se onaj ko želi biti kum, ko želi pomagati jednu obitelj, napiše svoju kućnu adresu, dakle adresu stanovanja, ime i prezime i pošalje na ovu moju adresu. Time se obvezuje da će kroz godinu dana pomagati jednu obitelj dolje. Zatim, kada to dođe, stigne do mene, onda uplati na ovaj IBAN, to je samo posebno za to namjeno otvoren žiro račun, uplati prvih 100 eura. A ja se obvezujem tih prvih 100 eura poslati na jednu od obitelji dolje na Banovini, a kumu koji je ovdje u Austriji, negdje u Njemačkoj, ne znam gdje već po svijetu, njemu se obvezujem poslati potvrdu da sam poslao tih 100 prvih eura i ime i prezime obitelji na Banovini i adresu te obitelji na Banovini. Tako da sam ja čisto tih novaca, a to je najjednostavniji put da se novci prebace dolje. Da, doista je to, poštovani gledatelji, prekrasna gesta, posebice u ovo korizmeno vrijeme kad se svi nečega odriču, ili tako. Evo, doista je ovo mogućnost da se na jedan tako izravan način pomogne, posebice u akciju u kojoj novac dolazi izravno onima kojima je najpotrebniji. Dakle, što je možda, ako smijem primijetiti, još važno, iz početka je puno ljudi sa svih strana, iz Hrvatske pa najviše, ali ne samo, pomagalo, donosilo pomoć, hrana, odjeća, novci djelomično, a onda s vremenom se ljude pomalo zaboravi. A ova akcija će trajati godinu dana, pa će to ipak biti neki doprinos svakoj obitelji u onaj njihov obiteljski budžet, još 100 eura za razne potrebe koje imaju. Akcija traje samo do Uskrsa ili ćete produžiti? Mi smo to nazvali korizmenom akcijom, baš upravo zbog toga što se ljudi odriču. Evo, kutija cigara košta, ne znam, 6 eura, pa ti je to, ako popušiš jednu kutiju kroz dan, znači možeš skoro 2 kumstva mjesečno se u to uključiti. Akcija će trajati dokle bude interesenata što se tiče kumova, ali svakako do ljeta ove godine možda i dulje,
A dolje ću dovoljno obitelji dobiti, to nije nikakav problem. Obitelji dobivam preko župnika koji najbolje poznaju tamo svoje obitelji. Da, evo, poštovani gledatelji, lijepa je to gesta, stignete još biti kum nekoj obitelji u Hrvatskoj na Banovini koja je doista najpotrebitija ove pomoći, posebice u ozračju, u darivanju i u vremenu Uskrsa kojeg evo dočekujemo, želimo da nam prođe onako kako dolikuje vjerničkom hrvatskom puku ovdje u izvan domovinstvu. Imamo li još nešto za dodati? Evo, ja bi možda dodao, prošle godine nažalost nije bilo ni slavljenja, praktično ni korizme, mislim da smo imali dva petka, onda poslije to sve zamrlo. A ove godine bih htjeli opet koliko toliko normalno slaviti, pa ćemo ako Bog da drugi tjedan otići u Dalmaciju po maslinove grančice koje ćemo na cvjetnicu dijeliti narodu. Biti će, vjerujem, isto tako mogućnost i onome velikome tjednu, obredi velikoga četvrtka, velikoga petka, uskrsno bijene na veliku subotu i blagoslov hrane, tako da ćemo, nadam se, u puno boljem ozračju nego prošle godine proslaviti taj naš najveći kršćanski blagdan Uskrsa. Vjerujemo, poštovani gledatelji, da ćemo neovisno o ovoj koroni koja nas prati ove blagdanske dane, ozračje Uskrsa dočekati onako kako dolikuje i da ćemo Uskrs proslaviti, ako već ne odlazeći u svoje domovine, Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, onda evo u Hrvatskoj katoličkoj misiji Beč, u kojoj želimo dočekati Uskrs, slaviti ga. Svakako ćemo se još do Uskrsa čuti sa najnovijim vijestima. Do tada, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i želimo vam, ako se prije ne vidimo i ne čujemo, svakako blagoslovljen i sretan Uskrs. Evo, ja bih htio na kraju još jedanput zahvaliti Hrvatskome domu i Kreativo AT koji nas podržavaju i medijski i jedna vrsta suporta ili podržavanja u svakom pogledu, da je ova akcija mogla, zato što se ne može okolo držati predavanja, ali da je mogla krenuti na takav način da, evo, vjerujem da će imati velikih plodova. Dakako, imat će, poštovani gledatelji, plodova, poznajući fra Josipa, znam iz iskustva. U vremenu domovinskog rata fra Josip je znao u Hrvatsku donijeti i, usuđujem se kazati, i nekoliko stotina, tada tisuća njemačkih maraka. Danas evo to nije takvo stanje i takva situacija, ali potres i sve ono što se dogodilo u Hrvatskoj vrijedni su vaše pozornosti i vaše pomoći. Stoga pomozite koliko god možete. Fra Josip i Hrvatska katolička misija je jamac da će novac doista doći u one kojima je najpotrebnije. Srdačan pozdrav!